Splitu, kao što vidite, u kampanji za parlamentarne izbore na ovakav način, dakle, polugerilski, ali po pravilima ratnog prava i u skladu sa hrvatskim ustavom, domaćin mi je Ivica Puljak, profesor, doktor, gradonačelnik Splita, izabran dva puta i jedan od kandidata na listi koalicije Rijeke pravde, na koji bi bio i ja da Ustavni sud svojom protuustavnom sabotažom biram riječi. Nisam rekao da je kriminalno, to sam govorio ranije. Nije to onemogućio i u stvari stjerao na neki način u strah, utjerao strah u kosti demokratskim strankama da će im biti poništene liste. Strankama koje imaju potvrdu o nekažnjavanju za razliku od HDZ-a. Krenuli smo jutros iz tehnološkog parka Splitskog, investicije gradske vlasti vlastitim novcem i pretežno europskim fondovima. To HDZ nije uspio spriječiti, mada rade svaki dišmet i pakost da upropaste sve što mogu, pa tako i Žnjan. Onaj park u Dračevcu nisu mogli, to je jedno impresivno zdanje, bili ste tamo. Takvo u Hrvatskoj nisam vidio i to sve skupa za manje od 30 miliona eura, 27 ako se ne varam. Dakle, to je 4 puta manje od onog novca koji su u plinskoj aferi HDZ-ovci ukrali. Znate ono u Slavoniji, onih 100 miliona i nešto. Dakle, 4 takva tehnološka razvojna parka Splitska su se mogli sagraditi u svakom većem hrvatskom gradu po jedan od novca koji je nekoliko HDZ-ovih gangstera koje je tamo namjestio Plenković u INU. Dakle, Plenković i njegov prvi suradnik, koji je sad na drugoj dužnosti, su ih namjestili u INU da ukradu 10 milijuna eura, jer to nije novac za te kokošare, naraslo je na 100. To su interesantne proporcije. Dakle, ono, govorimo sada o antici, o gotici, ovo je gotika bila, i u proporcijama, dakle, HDZ-ovci uvijek imaju seljački smisao za proporciju, uvijek je to preveliko, uvijek je to nekakav kralj želudac. Usad ukradu 10, ukradu 100. Prema tome čestitam gradonačelniku što usprkos opstrukcijama i lopovskom otporu stranke koja je osuđena za kriminal pravomoćnom presudom hrvatskog pravosuđa i koja nema potvrdu o nekažnjavanju za razliku od svih ostalih stranaka na upornoj borbi za slobodu i doviđenja do oslobođenja, Ivice. A što se tiče ostalih stvari, pitajte, samo ne bih o Bushido ratniku iz Novog Vinodolskog, Bushido krčmaru više ne bi, dakle o sljedećem predsjedniku HDZ-a, Olegu Butkoviću, jer njihov predsjednik mora imati rusko ime, oni mrze Rusa, u stvari su svi Rusi. I o njemu više danas neću govoriti, jer to su očito njegovi nasrtaji na čelnu poziciju u HDZ-u, koja će se rasprodavati kao svinjska polovica za nekoliko tjedana. Ali ja imam jedno pitanje, ako može. Samo s obzirom da je simbolično to zapravo proglašeno HDZ-ovim projektima koje je ova gradska vlast, trenutna vlast naslijedila, ili je ovo možda neka simbolična također poruka?